Staze su prilagođene svim uzrastima od 5 godina pa do treće generacije, kaže menadžer parka Arko Pepić. Park počinje za djecu od 5 godina, to je na nekoj visini od metar, pa dolazi negdje, varira metar i po najviše. Onda svaka staza tako sljedeća, to je neka žuta staza, svaka sljedeća staza je visočija za nekih možda metar ili dva, sve do četvrtog nivoa. Od četvrtog nivoa već tu počinje ekstremnije. Četvrti nivo, to je staza gdje se nalazi od nekih 4,5 metra i završava negdje na nekih 5,5 metara, možemo da kažemo, sve do staze koja je crna, najteža, najekstremnija, najzahtjevnija i najzanimljivija za sve one koji vole ekstremni sport. Ona se nalazi na nekih 15 metara visine i naravno nešto što je najzanimljivije, to je Tarzanov skok, gdje ljudi naravno skaču s nekih možda 17-18 metara visine. U parku su, kažu, zadovoljni posjetom kako domaćih, tako i stranih turista, kojih je najviše iz Skandinavije i Francuske. Posjetioci su i više nego zadovoljni, ne samo stazama, nego i prirodnim ljepotama Lovćena. Možete li im reći vaš utiske iz avanturističkog parka? Sve najljepše, stvarno. Super nam je bilo, djeca su prezadovoljna, izuzetno je lijepo, pogotovo što je priroda. Inače, praktikujemo svake godine, dolazimo, ali nekako u vrijeme kad nije radio van turistički park, tako da baš onako pozitivni utisci i sigurno ćemo se vratiti opet. Super su utisci, prvi put sam inače u bilo kom turističkom parku, preporučio bi svakom. Na kojoj ste stazi bili? Pa ove za teže malo, 4, 5, 6, 7. Veoma je uzbudljivo iskustvo penjati se po drveću. Priroda na Lovćenu je također divna. Reci mi, kako ti se sviđa avanturistički park? Dobro. Jesi bila na nekim stazama? Jesi se penjala? Gdje si se penjala? Je li ti bilo strah? Ne. Hoćeš opet doći? Mhm. Cijene se kreću od 8 eura za djecu do 7 godina, od 7 do 14 godina karta iznosi 12 eura, a za sve ostale je 18.